I pozdrav svima ljudi, šta ima? Psygnosis prezent. Psygnosis ljudi, ja počinjem veliki respekt da dobivam prema Psygnosis kompaniji koja je pravila igrice za te sisteme u to vrijeme, Super Nintendo, Sega Mega Drive, ono, vjerojatno pravili su i ranije, znam da su pravili i za Playstation 1 i 2, dalje ne znam o njima, malo detaljnije mogu se uvaliti jedan drugi put, ako bude to u cilju, ali ako ne, ništa. Ovo je igrica The Misadventures of Flink, pa jedan fantastičan, jedan prelijep, pogledajte vi, prelijep platformer, vi ste mađioničar, učenik mađioničar i vama je hoćemo, start, da krenemo čovječe, šta on sad radi? Mogu približiti mikrofon. Ovo je overworld mapa, koju vi vidite. I mi ovdje krećemo. I idemo prvi nivo. Lagana mehanika, možete da uzmete ovako ove ljude što skoče na njih, tako što na ove koje ste skočili, koje se mogu, ne mogu svaki čiko, naprimjer ove kogojage neki vikinzi mogu, onda ga možete zafrljaciti i baciti. A igrica grafički, da kažem, ja se ne sjećam, jer sam ljepše igrice vidio, ljepše nacrtani sprajtova od ove, sigurno da ima, ali ovo je stvarno nevjerovatno, mislim, Rayman igrica, znate Rayman igrica za Playstation 1, koja je konzola sljedeće generacije, ova komotno se može sa njom, aj shit. Ovo vam je da imate ovdje Magic i vidite ga u lijevom gornjem čošku. U gornjem, aj shit. A možete i to da uradite, vidiš to na Super Mario. I svaki put kad vas neko dirne izgubite onaj jedan, a kad ubijete nekoga vi dobijete magije. Ono što je cool, vidiš, na primjer dođete ovdje i uzmijete, eto ta magija, ona ima to. E onda možete da pokupimo ovo i da bacimo mi, znači, ovo nikad prije nisam vidio. Dakle, gdje, šta je ovo? Aaaa. Vidite, izleti vam ove i morate i na brzinu pokupit dok one ne nestanu, da malo repleniš onaj magiju. Dakle, nikad nisam vidio negdje da iz kovčega, razumiješ, nešto pokupiš i sad da možeš taj kovčeg da koristiš ko oružje. Jako cool. Jako cool. Idemo ovamo, to je bio prvi nivo. Mene igrica neodoljivo podsjeća na Rayman, s time što grafički najprije. Šta je s ovim likom? Svaki lik ima svoju mehaniku, ja mogu plivati, jel' tako? Šta ću mi sad? Došao do ovdje, ja. Ne mogu ništa više. Lijepo urađena pozadna, lijepo urađeno. Sve je lijepo grafički urađeno. tako je lijepo mene ovo zagledat, nemate pojma. Mislim, da se razumijem, ovo je 16-bitna konzola. Mislim, grafiku ovako uvidjeti je stvarno bilo ono... Nije da je grafika dobra kao grafika, nego je tako lijepo urađena. E vidite, penjanje morate skočiti, onda pritisnuti action button A, da se prihvatite. Ako ste skočili, eto sad se majmunu zarijep, zakačili, mislim, pravo onaj... Loše od nas. A sad će me majmun nabadat na ove... Ali neće, ako se ja uspijem provući, jel tako? Ako je, znam ja. Onda imamo platforming... Bonanza, ako mogu tako da nazovem, pa mogu, vola, nema problema uopšte. Mislim, ovo je pravi platforming, ovo je što ja nazivam pravi platforming, ono što ste imali kod Super Mario, što ste imali kod, šta ja znam, Rayman, isto tako, prvi Rayman. Ajde, uzmemo u kutiju, pa... Fuck, na ovom sam da će nešto biti. Shit. Shit. Dobro je da onaj lik tu bio. Da propadne, ko da gledam? Nema ga s čim pucat. Oj, fuck. Ovi followi daju vam onaj... informaciju. Ali ono, tehnike koje koristite u igrici, tako to nije kako nam treba. Pošto par puta sam igrao, došao sam, pa neću reći poprilično daleko, ali ono, došao sam nekoliko nivoa, mislim, na 5-6. Sada idemo dalje. Jel' ovo Fog of War, vamo, da ja ne vidim šta se dešava dalje, jel'? Ne, šta? Jao, sve sam izgubio. Samo sam dirno ovo govne ovdje. What? Ja sam bio na listu, ono me izgleda. Holy cow. I on me dole snije umjesto da me ostavi gore. What the fuck was that? Okej, to će mi trebati. Energija je, kako to je energija? Aj, ne možemo tako. Brzo reagovat, odmah skočit. Ne moramo odmah, ovako možemo. Šta je ovo? To je scroll, znači kada prisnijemo start, onda imamo select spell ili mi možemo da napravimo spell. Dakle, create spell, znači čaroliju. I ovo u inventaru imamo jednu peršku i 3 ova lista. E sada dole se to pomiješaju ti sastojci i onda se napravi čarolija. Nisam nikako vješt. Ajmo, preskoči to, bježi. Super. platinum for first. Idemo dalje. Oh shit. Mislim, pogledajte video i domišljate napravljeni neprijatelja, mislim, halo. Aj. Ne. Ja sam mislio samo da ste glava... Ne, ajde ti. Va. Sad sam pravo... Degradiran. Skruo sam degradiran. Sakička ćemo, bit ćemo gdje izlazi ovi... Tako. Šta sam to radio? Stvarno to ne ide mi u glavu. Zašto sam sad to uradio? To što sam radio, što sam vratio? Mana kod kontroliranja ovoga našeg junaka je ta što je jako sporo. I on postepeno, vi ako igrate u jednom pravcu, on postepeno ubrzaje. Dakle, nema on odmah tu brzinu. Nego ubrzaje postepeno. Što zna biti jako teško kad, eto, povodni situacija. Isto to znači i za, evo vidiš sad ovdje ja imam when using quick growth spell stand on the actual plant that you want to grow. Sad oni mene daju ovdje, vjerojatno na ovo se stane. To je taj neka plant, dakle neka biljka. I sad ću ja da vidim da li ja mogu to da napravim, da li imam sastojke ja za to. Hajde da vidimo Rich Grow. Quick Grow. Quick Grow spell, you'll need a feather, a leaf and a silver ring. I know that the feather is the one in the middle. Ali ja nemam taj ring, zar ne? Red spell, ja nemam taj... Nemam ring, imam 3 pera, 3 lista. Tako da... Malo manje ćemo to da radimo sada. Aj, nemoj, pa što se okrenuo na ovu stranu. To je ta, znači, ruka, ja. Izgubio sam život. Ajde, dobro. Eto, kad on ne bi... Zašto? Kako ja znam na koju stranu on će trčat? 2 put treba... Pa što ne skočiš? Pritisnem, skoči čovječe, šta je, koji vraga? Jao, je! To je bez veze, majke, što sam ovdje izgubio od sad, mislim, ovo nije teško, ajde na početak nivoa, mislim, zašto ne, nema apsolutno onaj... Ajde, nek dođe onaj listić ovdje. Kasnije, sad... Jao... Ne bacati... Dok ja ne kažem. Pažljivo baciti. Plivaj! Mane. Nisu toliko responsivne kontrole, majke. Mislim, ono... Jedina mana u ovoj predivnoj igrici. Zato što su možda malo sporije kontrole nego... što bi čovjek ono... preferirao, mislim, bar ja. Zato što je on stal... Junak se skoro... On je sam od sebe spor. Kontrole su mogle sekundu da budu responsivnije. Ali nakon što se vi adaptirate na njih... Stigao sam te, lafe. Znači vi se možete adaptirati na to. Tu smo, jeli, bili, jel? Sad kad ovaj... Kako ne možeš? Oh shit. Zašto ne? Zašto neće onda skoči? Eto, vidjeli ste, na prvoj skoči normalno, okej. Sve u redu. Daj mi to. Ovdje neće. Aj, može i tako. Daj mi taj list. Evo ovdje, ako se ne varam, ima jedan folić. A tu je da gore mu nedostaje. Tako da gore moram jednu ostaviti. Vidiš? Ne, na tu stranu! Daćeš mi to, a ja ću... Aj, shit! Zupa. Imam opet. Ah! Prešli smo te! Prešli smo te! Oh, shit! Uzmi to! Čovječe, ne mogu da vjerujem, objaš. Sam treba to neće, evo ne mogu puno da skočim kad imamo. Oh shit. Dva skoča, ovdje još jedan prsten. Uff. Jako je gadno to bilo. Gadno je da svu magiju koju ste imali izgubite. Stvarno je... Shit, šta je bilo to? Daj, svi nek se narijedaju na mene, mislim. Nacionalnom ključu. Shit. Fuck off, fish. You shit and die. Aj, hajde. Aj, pa trebao sam gore skočit, čovječe. Trebao sam preko ribe skočit na taj konopac, eto, ne znam, možda je nešto što sam... Aj, shit, možda je nešto što sam trebao pokupiti, možda je nešto što mi ne treba, ne znam. Obično kad je ovako na teškim mjestima, onda je to nešto što treba. Prilično intenzivan nivo. Kratak i vrlo... Kućiš nazad, ajmo. Omo. Na mostu to ne kućiš. Ajmo na mostu. Sada će već neku glupost. Ja sam, mogli ste čut po zvuku da sam ja sve odradio što on trebao da odradi, međutim lik je spor, mislim, nije responsivan, ono, nikako nije responsivan. Ne moramo to me uznat, ono se više gubit živce, moram samo prihvatiti to kako je, tako je. самого Перстунова. Идем далее. Уф. Опа. Давай, бежать. Ай, что не могу. Ай, блин. Ладно, Томе. Да, mislim da će ona tamo propasti. Ovdje treba amet čovječe. Aaaa, joj. Treba muću na vrata. Ono su stvari vrata. Za vas koji... Fuck. Joj. Ovdje je lakše. Za vas koji... Spavate na času. To je ja. Ovi su creepy, iako i oni slatko izgledaju, smiju i smiješak neki. Bravo su mi creepy. Ajde. Sada ste. Da vidimo možda ljudi ki. Дальше. Яо. Oh, for fuck's sake. Save ribe. Бежмо, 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 бежмо. Уу! Ха-ха-ха! Побегли. Побежи, вон. Скочу, убил, сел. Что, господа. Да, вот, господа. Fucking suicidal. Opet prsten. Šta ću s velikim prstenjem? Treba mi prstenovi da napravim magiju. Ali ja vidite to ne koristim onaj... Koliko možda trebao. Uaaah! Čuj koju facu napravi ova. Evo prešao sam. End. End. Gotcha. And check out. Oh, fuck. And men. This is the end, my beautiful friend. Okay, lan şöyle ben abi biraz biliyorsun. Şimdi reçte kurulup when a leader is released, then listen carefully. And leader to what he tells you, he will only say it once. For a leader, for a boss. I'm just missing a boss. Ja ovdje izgubim usrani život. Ma idi u... Šta je jedno me dine? Pa ja nemam ni malo ove energije u strane. Ni malo ove čarolije energije, šta je? Kako je frustrirajući full ovdje gub živote, nema pojma. Ma ja, to... Vi mene hoćete da kažete. Ovdje ne treba žurit, ne treba pustiti lis, ide dijagonalno. Okej. Okej, what the fuck do I do? Ajde, spori! Šta ću sad? Kako ću doći do... Kako ću doći do... onoga bouldera? Evo ga. Ahahaha! Šta je bilo, čovječe? Nemo, čučim. Game over, ljudi. Znači, s onim sam spor ko ona stvar. Ja sam zaboravio da sam sa težak i spor s ovim. Ljudi, tu je bila Flink igrica. Misadventures of Flink. Pišite u komentarima. Psygnosis napravio odličan posao, malo su kontrole spore za moj ukus, ali igrica sama po sebi je odličan platformer, divna je grafika, boje su žive, ovo mislim ono stvarno nevjerovatno lijepo nacrtane, svi sprajtovi, pozadina i sve živo je prelijepo za gledat. Eto, toliko u ovome gameplayu, pozdrav svima i nemojte mi jest žut snijeg, ljudi!